Lo giramos. Je u nas u virtualnom tehnološkom parku. Ovdje možemo odmah dodati svoj projekat. I evo projekta. Dakle, tu je moj projekt, odmah našao se u popisu u ovom srednjem stupcu. Mogu pogledati u cijelosti taj projekt koji sam napisao. Mogu ga obrisati, delete, editirati, mijenjati nešto u njemu. Evo ga, edit. I promijeniti moj projekt. I to je ispravljeno. U desnom ovdje stupcu imamo prijatelje naše koje možemo ukloniti ako uklonimo ili pak uzeti iz popisa prijatelje koji još to nisu. Možemo pogledati od prijatelja projekte i njihove uloge u tim projektima. Dakle, s lijeve strane role uloge u njihovim projektima. U projektima općenito, tuđim i njihovim. S desne strane je ovdje popis njihovih projekata, konkretno ovdje od Martine. Svakom projektu ja mogu se priključiti, participirati, napisati svoju pristupnicu tom projektu sa konkretnim mojim prijedlozima i željom da se uključim u pojedinom segmentu tog projekta. Gore uvijek imamo My Home, gdje se možemo vratiti na našu home profil. Naš profil je ovdje. Možemo ga mijenjati, edit, dodati, mijenjati što želimo. Također, kad smo pogledali ovdje prijatelje, konkretno Martini, onda možemo vidjeti njen profil. Jasno, mi njen ne možemo mijenjati. Ovdje imamo gore još u ovom izborniku Ask Friend, dakle pitajmo prijatelje, sve što tu napišete, svi vaši prijatelji će dobiti na e-mail. Imamo Ask All, to je jedna opcija koju ne treba tako često zloupotrebljavati, a služi da pitate sve učesnike u parku za nešto što vas zanima. I Help je ovdje za sad obraćanje administratoru parka. Toliko, sign out.